i dobrodošli u naš novi video. Danas se obilježava spomendan sveta Lucija. To je video katoličke vjere i sad ću vam više o tome reći moja obožena supruga. Kao što je rečeno, evo, danas je spomendan svete Lucije, ona je mučenica, na današnji dan se inače sije pšenica. Znači božićna pšenica, kao što vidite imam pred sobom jednu ložicu, posude u kojima ćemo sijati pšenicu i posudu s vodom u kojoj ću staviti pšenicu da ne bubri. Ali prvo ćete čuti nešto o svetoj Luciji. Sveta Lucija od Sirakuze. Rođena je 283. Umrla je 304. godine. Krčanska mučenica koja je zbog svoje vjere podnijela mučeništvo 303. godine. Znači, u Sirakuzi je preminula u Sirakuzi, rođena je u Sirakuzi, prije kongregacije je kanonizirana. Simboli slijepac, simbol je, znači drži sliku, odnosno drži planin sa svojim očima, jer su njoj iskopane oči bile. A zaštitnica je slijepaca, mučenika, Malte i različitih epidemija. Životopis. Progonitelji kršćana mačem su joj odrubili glavu. Nakon dužeg mučenja kroz kršćansku povijest štuje se među kršćanima kao mnogostruka zaštitnica slijepih, tjelesno i duhovno. Ratala, ratara, lađara, skelara, krojača, tkalaca, pisara, vratara i kovača. Prema predaji svetoj Luciji su izvađene oči i stavljene na tanjur, pa se ona smatra zaštitnicom očiju i vida. Relikvije svete Lucije. Relikvije svete Lucije čuvane su u Veneciji u crkvi svete Lucije. Crkva je srušena 1861. godine da bi se pripremila gradnja željezničkog kolodvora, a relikvije su prenesene u obližnju crkvu San Germina, gdje i danas, gdje su i danas. Venecijanski željeznički kolodvor danas nosi naziv ove svetice i kripta Splitske katedrale posvećena je ovoj svetici. Pučki običaj. Njen dan slavi se 13. prosinca. Običaj je da se prati i zapisuje vrijeme kroz 12 dana od Lucije do Božića. Pučka predaja kaže da će sljedeće godine biti u pojedinom mjesecu tako vrijeme kako je odgovarajući dan od Lucije do Božića. Na njen dan također se sije pšenica, simbol života kod kršćana. Evo, dragi naši, to bi ukratko bilo to o svetoj Luciji, a sad ćete vidjeti što ću raditi. Ovako, znači imamo vodu, posudu s vodom, imamo pšenicu i sad sipam pšenicu u vodu. Ona mora preko noći, ona mora odstajati, zapravo trebali smo to jučer napraviti, je trebala preko noći stajati da bi ne bubrila. I onda ju samo posijemo u ovakve posudice. A kao što vidite, ova posudica je baš za sijanje pšenice, ali ima u sredini, vidite šta ima u sredini. A to je jedan krug koji je za svijeću. Evo, to je to. A još sam vam mislila i još nešto reći, odnosno pročitati, ali ne znam gdje ću to sad naći točno. Zašto svijeća u pšenici? Zašto bi ovoga... Da vidimo, jesam možda našla. Trenutak samo, sad ću ovako. Ispričavam se, možeš malo za... Evo, i još jedan tekst o svetoj Luciji, kao nositeljici božičnog svjetla i zašto je to tako. Sveta Lucija od Sirakuze kršćanska je mučenica koja je zbog svoje vjere podnijela mučeništvo 303. godine. S,
Progonitelji kršćana su joj odrubili glavu nakon dugog mučenja. Kroz svu kršćansku povijest štuje se među kršćanima kao mnogostruka zaštitnica slijepih tjelesno i duhovno, rata lađara, staklara, krojača, tkalaca, pisara, vratara i kovača. Postoji malo pouzdanih podataka o njezinu životu, ali, kako predaja kaže, dok je još bila djevojčica, otac ju je odlučio obećao nekom bogatom mladiću za ženu. Otac je ubrzo umro, a i majka Eutihija joj se teško razboljela. Velik dio imetka potrošile su na liječnike, ali joj nitko nije mogao pomoći. Bolest nije prestajala. Tada su Lucija i njezina majka krenule na grob svete Agate u Kataniju. Došavši tamo, Lucija se ukazala sveta Agata i rekla joj: "Zašto tražiš moj zagovor za ozdravljenje svoje majke, kad i sama možeš isprositi zdravlje za svoju majku? Vjera joj je tvoja pomogla, već je ozdravila. Zašto si ti svojom zato što si ti svojom čistoćom i u svom srcu pripremila dragi stan za Gospodina, kao što je Krist po meni proslavio Kataniju, tako će po tebi proslaviti Sirakuzu." Lucijina majka je zaista ozdravila. U velikoj radosti zbog majčina ozdravljenja, Lucija odlučila svoju baštinu razdijeliti siromasima, da zauvijek ostane samo Isusova. Majka ju je savjetovala da imetak oporučno razdijeli siromasima, ali joj je Lucija odgovorila: "Tako bi siromasima dala svoje imanje samo zato što ga ne mogu ponijeti sa sobom u vječnost. Uostalom, kad sam na putu svjetlost, kad nam na putu treba svjetlost, svjetiljku nosimo pred sobom, a ne za leđima. Tako i naša dobra djela trebaju svjetliti pred nama dok putujemo u vječnost. Što je naumila, to je učinila. Sve svoje počela dijeliti siromasima, zato joj je njezin mladić prijavio da je kršćanka. Luciju su onda prisiljavali da se žrtvuje rimskim idolima. Odbila je ponudu riječima: "Ja poznam samo jednoga Boga, stvoritelja neba i zemlje. Njemu sam najdraža žrtva kad pomažemo siromahi i ludovice. Njemu je najdraža žrtva kad pomažemo siromahi i ludovice. Sve sam svoje razdala siromasima. Preostalo mi je još jedino i samo sebe, još jedino da i samo sebe žrtvujem Gospodinu." Kad je sudac zabranio dalje govoriti, hrabra Lucija odgovorila: "Gospodinova se ne smije gušiti. Ja sam službenica Gospodinova koji je rekao da će njegov dug govoriti iz učenika kad im budu sudili." Onda je se sudac rugao zato što je rekla da iz nje govori Božji duh. Lucija je dalje svjedočila: "Dok čisto živim, moje tijelo hram Duha Svetoga." Okrutni sudac joj je tada zaprijetio da će je na silu osramotiti u javnoj kući, pa da će je ostaviti Božji duh. Na tomu je ona odgovorila: "Ako mi budeš na silu oduzeo čistoću, moja duša neće biti oskvrnjena, nego ću imati na nebu dvostruku krunu. Grijeh je samo ono što čovjek učini slobodnom voljom." Kad je sudac pokušao odvesti Luciju u kuću bludnica, nisu je mogli maknuti s mjesta. Predaja kaže da jaram volova nije mogao pokrenuti. Kad je nije uspio osramotiti na ovaj način, naredio je da je poliju vrelim uljem i smolom pa da je zapale. No vatra nije dolazila do nje, već je stajala poput proljetne ruže. No kako tvrdo ljudsko srce nema smilovanja, dao je probosti vrat mačem. Tako je Lucija dobila odjednom dvije krune, djevičansku i mučeničku. Prije smrti uspjela je primiti Euharistiju i predvidjela je skoro smrt Dioklecijana, kao i prestanak progona kršćana. Njeno predviđanje vrlo se brzo ostvarilo. Krajnji čin mučenja bilo je vađenje njenih očiju, ali nekim čudom ona je uspjela vidjeti i bez očiju. Jedna druga legenda svjedoči da je jedan mladić bio očaran ljepotom Lucijinih očiju. Lucija je tada sama sebi iskopala oči da ih pošalje nasrtljivom mladiću kako bi ga se riješila. Mladi poganin je bio toliko ganut Lucijinom gestom da je sam postao kršćaninom i svjedokom vjere koju je Lucija dijelom pokazala. Predaja kaže
da joj je Bog dao nove oči. Stoga se Lucija prvenstveno smatra zaštitnicom slijepih i slabovidnih. U tradiciji narodne i crkvene pobožnosti Svetu Luciju vrlo često prikazuje s pladnjem i parom očiju na njemu. Narodna tradicija je povezala ugaslu svjetlost njezinih slijepih očiju s najdužom noći zimskog sunčeva ciklusa. Pripisivali su je posebnu moć. Sveta Lucija bi zimskom suncu povratila snagu, svjetlost da bi moglo ponovno zagrijati promrzlu zemlju iz koje bi niknuli novi plodovi. Molitva Svetoj Luciji za zdravlje oči. O Sveta Lucijo, čije ime znači svjetlost, pun pouzdanja dolazim predate tražeći te svetu svjetlost koja će mi vratiti oprez u izgubljenju, u izbjegavanju putova i grijeha i tame zabluda. Pomoću tvog milosnog zagovora molim te za milost. Tu možete reći osobu za koju molite milost ili za što molite vi sami, i očuvanje svjetla u mojim očima, kako bi ga uvijek koristio u skladu s Božjom voljom, a da ne ozlijedim svoju dušu. Dopusti, o blagoslovljena Lucijo, da poslije iskazanog divljenja i hvale za tvoju moćnu zaštitu na zemlji, uzmognemo se na kraju pridružiti k tebi u raju vječne svjetlosti božanskog janjeta, tvog milosnog zaročnika Isusa. Amen. Evo, dragi naši, to je ukratko bilo to o Svetoj Luciji i usput lijepa ova molitvica koju smo pročitali. Ako vas dalje zanimaju u drugim državama običaj, odnosno drugim mjestima i tako, možete dalje potražiti i ispitati, dalje istraživati. To bi bilo to za ovaj video. Do tad šerajte, lajkajte, do novog videa, vidimo se. Da. Eto, možda ćete u nekim videima na našim... A možda ćete sad za jedno sat vremena još kratko vidjeti i sađenje pčenice, jer je dosta većini mi se nabubrila, makar trebali smo je noćas, ali dobro. Eto, možda ćete u idućim katoličkim našim videima vidjeti i našu lijepu pčenicu. Tako je. A do tada mi se vidimo. Lijep pozdrav. Da. A mi se vidimo u našim videima. Tako je. I sretan imendan svim Lucijama, Lucijanima, Lucama i svim izvedenicama imena. Tako je. Pridružujem se čestitkama svoje malenkosti. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo naše klinčiće malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se za kada je mani. Da, da je, čekaj, 8.7. Da, 9. Danas je 9.6. i Bože 9.7. I od danas mali s nama je... Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Ma, poču se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videe. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Koji pobjedić.